Teško je shvatiti da se svijet mijenja ako vidite samo kaos i destrukciju. Razumijevanjem viših zakona i spoznajom božanske svrhe događaje vidite potpuno u drugačijem svjetlu. Cijeli svijet prolazi kroz transformaciju na planetarnoj razini. Pokreću ga fundamentalne promjene u zemljanoj biosferi i civilizacija biva pometena u tom procesu. Nastaje novi svijet. Nije ga lako vidjeti ili razumjeti, ali postoji. Možete to osjetiti u svom najdubljem jastvu, poput instinkta. Planeta Zemlja suočava se sa velikim prijelaznim razdobljem. Zemlja se kreće prema novim horizontima. Njene ambicije su veće nego ikada. Ulazite u uzbudljivu novu eru u kojoj su ljudi povezaniji, inovativniji i svjesniji da ste svi dio jednog planeta. Budući da je gotovo svako živo biće neraskidivo povezano sa Zemljom, morate zahvaliti Zemlji što održava i štiti svako živo biće. Vaša je odgovornost pokazati svoju zahvalnost prirodnim resursima Zemlje. Ako se brinete za Zemlju, Zemlja će se brinuti za vas i vašu djecu. Važno je svaki dan provoditi malo vremena u prirodi. Ne treba puno vremena, samo nekoliko trenutaka, bosih nogu na Zemlji, a to je jako dobro za vašu dušu. Kada to učinite, povezujete se sa Zemljom. Povezujete se sa božanskim. Kada vaša povezanost sa božanstvom u vama raste, to razvija kvalitetu povjerenja u vama. Božanska bit uvijek ima u srcu vaše najbolje interese. Nije neka vanjska sila ta koja vas kontrolira. Ova esencija je vaš interni sustav navođenja, a kada ste u potpunom načinu slušanja, lakše ćete čuti njene poruke. Baš kao što je božanska bit u vama, ona vas također okružuje, obuhvaćajući sve u svemiru. Energija božanske esencije teče kroz vaše fizičko tijelo, kao i našu Zemlju, svemir i sve one koji nastanjuju ovaj planet. Obuhvaća sve, od rođenih do onih koji su umrli. Dio je svih i svega. Budući da ste u sadašnjem trenutku, jednostavno si dopuštate da iskusite ono što postoji, bez tumačenja ili prosuđivanja. Bivanjem u sadašnjem trenutku, kvaliteta povjerenja u vama se razvija sama od sebe. I što više povjerenja razvijate u sebe, to više možete ići sa tokom života iskusiti spokoj i radost. Sva ta iskustva doprinose proširenoj svijesti koja vam je omogućila da se dotaknete novih izvora energije koji vam omogućuju da podignete svoju vibraciju i proširite svoju svijest. Šanse su da ste, ako ovo gledate, svjesni da je održavanje snažne veze sa duhom važno za podizanje vaše svijesti. Kako svakodnevno rastete, vaš duh se širi i vaša sposobnost da se osjećate energično i živahno raste. Međutim, nije neuobičajeno doživjeti fizičku nelagodu dok povećavate svoju svijest. To se odnosi na biološke promjene koje se događaju u vašem tijelu. Ovisno o tome koji se dio vašeg DNK aktivira, osjećate osjećaje koji nalikuju toplini ili trncima u cijeloj kralježnici. Kada se počnete kretati prema novoj stvarnosti, možda ćete primijetiti ove osjećaje, ali kada prođete kroz prijelaz, vaše tijelo može se osjećati puno drugačije. Osjećat ćete se kao da ste u potpuno novom svijetu. Promjena će biti suptilna, ali snažna. Podiće vas i učinite da se osjećate blaženo, sretno i slobodno. Doživjet ćete stanje jedinstva unutar sebe i svemira.
Ovo je znak da počinjete ulaziti u petu dimenziju, poznatiju kao vaše duhovno prosvjetljenje, gdje je sve moguće i gdje nema granica. Hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!